tvrde da posjeduju snimku sastanka članova Možemo, dakle ljudi koji su i u mjesnim odborima, gradskim četvrtima, gradskim skupštini, gdje se u biti govori da treba se namjerno izazivati kaos prometni u gradu kako bi se ljude destimuliralo da koriste automobile. Znači, kao prvo ne mogu to komentirati jer na sastanku koji tvrdite nisam bio. Tako da ne znam uopće kako mogu komentirati nešto gdje nisam bio, ali to da je ideja namjerno izazivati prometni kaos, ne vjerujem da je itko rekao, ko bi to normalno rekao. U ostalom... Te edukacije, biti to je bila jedna od edukacija. Znači, rasprava na kojoj je sudjelo je jedan od koliko 700 vijećnika Možemo, zajedno sa još nekim vijećnicima Možemo, sad, na koje ja nisam bio, hoćete da komentiram što je neko rekao nešto što je vjerojatno izvuče iz konteksta. Izazivali se prometni kolapsi namjerno, je li to put... Čekaj, vi stvarno očekujete da ja odgovorim na to pitanje. Je li to put da se ljude destimulira u korištenju automobila? Ne, put da se ljude destimulira u korištenju automobila je kvalitetni javni brzi prijevoz, koji širimo tramvajsku mrežu prvi put nakon 20 godina, kupujemo nove tramvaje prvi put nakon 15 godina, isto tako bolja biciklička infrastruktura, o čemu možete vidjeti svakog dana, pogledajte svetice, ili bolja pješačka infrastruktura, zato širimo pješačku zonu. Sve su to načini kako da se destimulira ljude da koriste manje automobila, po čemu je grad Zagreb jedan od najgorih, ako to mogu tako reći, u smislu korištenja automobila po, i uopće vlasništva osobnih automobila po kućanstvu od svih europskih gradova, europskih metropola, znači u Europsku uniju. Planira li se u skorije budućnosti uvesti ono takozvano blokovsko parkiranje, to je svojevremeno i pokojni gradonačelnik predlagao, pa se SDP tome žestoko protivio, dakle... O tome još radimo analize, rekao sam da radimo na reformi sustava parkiranja, ali isto tako, evo, mogu i najaviti, evo, uskoro ćemo najaviti neke, naravno da radimo i na bicikličkoj infrastrukturi i na infrastrukturi vezano za javni prijevoz. Međutim, ono što bi isto tako najavio da radimo isto tako i na cestovnoj infrastrukturi i imat ćemo isto tako uskoro ćemo predstaviti dosta velike projekte koji su vezani za cestovnu infrastrukturu. Osim toga, mostove smo toliko uložili koliko nije u 3 godine, koliko nije uloženo u zadnjih 20 godina u obnovu mostova.